spade vitez. Spadić Samir, sin Mihajla iz Sredine Zemca. Biti danas dio ove svečanosti predstavlja uistinu veliku čast, a posebno je zadovoljstvo gledati ovu ljepotu koja se manifestira kroz likove naših dragih maturanata i maturantica. Jednom je neko rekao, ko je lijep, utoliko je lijep koliko ga promatramo. A ko je lijep i dobar, uvijek će ostati lijep. Ja znam da su naši maturanti lijepi, sada dok ih gledam, ali sam i ubjeđen da će ostati lijepi i poslije zato što u njima u ovoj mladosti koja stoji pred vama ima puno dobrote koju će oni ako Bog da nastojati da prenesu na drugi. Danas obilježavamo završetak školovanja 251. generacije maturanata i maturantica naše škole. Nadam se da su protekle 4 godine iskoristili na najbolji način da su stekli znanja i vještine koje će im pomoći da krenu na sljedeću etapu njihovog životnog puta. Ponosan sam da sam danas dio svih vas koji pristupaju danas svečanoj akademiji i obilježavaju ili ispraćaju 251. generacije maturanata ove najbolje, najdraže i meni najdraže odgojno obrazovne institucije u našem kantonu. Mogu vam reći sa ponosom da već dugi niz godina pratim i radim kako raste, razvija se ova naša odgojno obrazovna institucija i s ponosom mogu reći i tvrditi da je ona najbolja i najkvalitetnija obrazovna odgojna institucija trenutno. To nije samo došlo. Veliki trud i rad, svi su praktično uz direktore i upravne odbore i profesore i vas, roditelje, djecu koja su pohađala, utkali dio svog znanja i vijeća kako izgraditi ovu odgojno obrazovnu instituciju da bude danas vrh u kantonu, sigurno i šire. Dođi, najdraži, siđi sa Dođi, najdraži, snaga je s tobom.